Kina. Pa evo, Kina, najveća nepoznanica otvaranja turnira protiv njih. Ekipa dolazi sigurno na reprezentaciju, očekujemo sigurno velike zvijezde. Dečke koji su igrali i u NBA-u i Kini igraju među najboljim ekipama. Mislim da smo, tu ćemo se pripremiti najbolje kako možemo, iako tu nemamo nikakvih taktičkih varijanti protiv njih, međutim nakon već druge utakmice ćemo znati malo više o njima. Što se tiče ostalih ekipa, Njemačka još